Koliko je česta hipertenzija u djece? Hipertenzija, koja se naziva i visoki krvni tlak, nije česta u djece, ali nije tako rijetka kao što je bila u prošlosti, a učestalost ovog stanja raste kod djece i tinejdžera. Međutim, malo je vjerojatno da će se prosječno zdravo dijete boriti s tim stanjem, češće je među djecom koja imaju druge zdravstvene probleme, kao što su bolest bubrega ili lupus. Također je vjerojatnije da će se razviti kod djece koja imaju prekomjernu težinu i imaju druge članove obitelji s hipertenzijom. Osim toga, djeca s visokim kolesterolom ili diabetesom tipa 2 češće pate od visokog krvnog tlaka. Povijesno gledano, hipertenzija je problem za odrasle i samo rijetka briga za djecu i adolescente. Posljednjih godina, međutim, Visoki krvni tlak postao je sve veći problem među djecom i tinejdžerima. Tek treba dosegnuti razinu na kojoj bi stručnjaci to nazvali zajedničkim, ali to više nije samo rijetka briga. Procjena hipertenzije u djece razlikuje se od procjene visokog krvnog tlaka u odraslih. Umjesto razmatranja brojčane vrijednosti, liječnici obično primjenjuju usporedbu u određivanju da li dijete ima hipertenziju ili ne. Obično se kaže da dijete ima hipertenziju ako njegovo očitanje krvnog tlaka odgovara ili premašuje onaj kod većine djece koja su mu slična u smislu dobi, težine, visine i spola. Na primjer, ako je dječji i krvni tlak veći od 95% djece koja su iste visine, težine, dobi i spola, kaže se da ima hipertenziju. Prosječno zdravo dijete ili tineđer vjerojatno neće imati visoki krvni tlak. Stanje je vjerojatnije da će se razviti u vezi s drugim zdravstvenim problemima. Na primjer, djeca s bolestima bubrega, srčanim bolestima ili lupusom češće imaju hipertenziju poremećaj i ili tumori određenih žlijezda također povećavaju dječji rizik za to. Osim toga, dijete koje ima hipertrozu ima i povećan rizik. Razvoj hipertenzije u djece također je češći među onima koji imaju prekomjernu težinu ili imaju visoku razinu kolesterola. Dijete može imati i veći rizik ako ima diabetes tipa 2. Isto tako Hipertenzija u djece je češća među onima koji imaju bliske članove obitelji s visokim krvnim tlakom. Budući da se stopa hipertenzije u djece povećava, roditelji mogu biti zainteresirani za načine sprječavanja njegovog razvoja. U tu svrhu, roditelji mogu tražiti djelotvornu medicinsku skrb za zdravstvena stanja svoje djece i poticati zdrav način života, pružanje zdrave Uravnotežene prehrane i poticanje djece na tijelovježbu također mogu pomoći.